Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje dnevnog pregleda Kriptoversa. Tržište digitalne imovine oporavilo se od nedeljnog pada, pri čemu je Bitcoin bio zaronio ispod $74.000. U trenu snimanja ovog videa, BTC se ponovno drži iznad 76K, no dobar dio analitičara i dalje zaziva dublju korekciju prije održivog novog rasta. A mi danas, između ostaloga, donosimo: kapital ulazi u BTC. Spot ETF-ovi zabilježili gotovo $1 milijardu priljeva u samo jednom tjednu. Dodatno, najveća strategijeva kupnja Bitcoina ove godine. Snažno kupovao i Etherov najveći trezorac Bitmain. Geopolitika ostaje wild card. Prekid vatre između SAD-a i Irana isteče sutra, a retorika se ponovno zaoštrava. DeFi u problemu. Hakerski napad na Kelp DAO, težak oko $290 milijuna, pokrenuo lančanu reakciju. Sve manje vjerojatno da će Clarity biti izglasan ove godine. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. A jedan od sponzora današnje emisije je BitGet. Ako želite trgovati kriptom, dionicama i zlatom, provjerite upravo BitGet. Registrirajte se putem sigurnog linka koji se nalazi u opisu ovog videa i ostvarite bonuse do 6200 USDT-a, ovisno o korištenju platforme. A Bitcoin se u petak po prvi puta od početka drugog mjeseca uspio sasvim približiti razini od $78.000 u trenutku kada su se geopolitičke tenzije između SAD-a i Irana privremeno bile smirile, a Hormuški tjesnac ponovno otvorio za promet. Tržište je u tom trenutku reagiralo očekivano, optimizam se vratio, a rizična imovina dobila je kratkoročni zamah. No, kao i mnogo puta do sada, taj optimizam nije dugo trajao. Raspoloženje se ponovno promijenilo nakon što su nade u deeskalaciju ustupile mjesto novoj neizvjesnosti oko Hormuza, što je gurnulo u nedjelju BTC ispod ranije spomenutih 74K. A današnji oporavak na $76.000 mogao bi biti kratkog daha, jer kripto očito snažno ovisi o geopolitičkim trvenjima, a nemojmo zaboraviti da sutra ističe prekid vatre na Bliskom istoku, pri čemu napetosti između Washingtona i Teherana ponovno jačaju. Ako pogledamo širi vremenski horizont, vodeći se kripto već tjednima kreće unutar relativno uskog raspona između 60 i $75.000. S jedne strane imamo kontinuirani pritisak geopolitičkih rizika i opreza investitora, dok s druge strane svjedočimo snažnoj institucionalnoj potražnji koja očito sprečava ozbiljniji pad cijene. Naime, upravo ta institucionalna komponenta trenutno djeluje kao svojevrsni amortizer tržišta. Pa su tako američki spot Bitcoin ETF-ovi zabilježili gotovo $1 milijardu priljeva samo u prošlom tjednu, što je najviša razina još od prvog mjeseca. I ovaj su tjedan ti proizvodi započeli prilično dobro, ostvarivši u ponedjeljak plus od $238 milijuna. Ali unatoč tome, Bitcoin se i dalje nalazi oko 40% udaljen od svog trenutnog vrhunca od oko $126.000, dok negativni funding rate-ovi i dalje sugeriraju da tržište derivata ostaje izrazito oprezno, pa čak i medvjeđe nastrojeno. U isto vrijeme, S&P 500 u petak je dosegao novi rekord, pa se postavlja pitanje zašto Bitcoin kaska za dionicama, zašto, ako kapital ulazi na tržište, cijena ne reagira snažnije. Odgovor se dijelom, prema nekim analitičarima, može pronaći u strukturi samog tržišta. Tijekom posljednjih mjeseci veliki je broj institucionalnih igrača koristio takozvanu base trade strategiju koja uključuje kupnju spot Bitcoina i istovremeno otvaranje short pozicija na futures tržištu kako bi zaradili na razlici u cijeni. Drugim riječima, radilo se o strategiji ulaganja u prinos, a ne o okladi da će cijena Bitcoina uskoro naglo porasti. Sada vidimo znakove raspadanja te strukture. Otvoreni interes na CME-u pao je ispod $10 milijardi, što ukazuje na zatvaranje tih pozicija. I to bi moglo biti dobro za cijenu. Potom su tu rudari. Oni su tijekom prvog tromjesečja prodali više od 32.000 Bitcoina, što predstavlja veći volumen nego u cijeloj prethodnoj godini. Razlog tome su i dalje pritisnute marže u rudarskom sektoru. Upravo taj konstantni prodajni pritisak postavlja ozbiljno pitanje o održivosti rasta cijene.
Može li Bitcoin uopće probiti razine između 76 i 80 tisuća dolara bez apsorbiranja tog volumena? Dodatni izazov dolazi i iz strukture investitora. Procjene pokazuju da se prosječna ulazna cijena aktivnih investitora nalazi oko 78 tisuća dolara, dok je kod ETF investitora ta razina još viša, oko 83 tisuće dolara. To znači da se velik broj sudionika na tržištu trenutno nalazi u gubitku, što svaku uzlaznu kretnju pretvara u potencijalnu zonu prodajnog pritiska. U takvom okruženju, razine koje bi inače bile tehnički otpor, sada postaju i psihološke barijere. A kratkoročno pak volatilnost dodatno pojačava tržište opcija. Ili konkretno, iznos od gotovo 8 milijardi dolara u BTC opcijama koji dolazi na naplatu u petak. Sve u svemu, pred nama je još jedan zanimljiv tjedan koji jest počeo prilično dobro, ali i koji bi mogao dati naznake je li ovo tek kratkoročni oporavak ili je cijena od 80 tisuća dolara po Bitcoinu realan cilj u kraćem roku. A s vijestima nastavljamo nakon reklamnog segmenta. Usamljenosti i male svakodnevne prepreke poput odlaska u trgovinu ili postavljanja aplikacija na mobitelu postaju prošlost. Na hrvatsko tržište stigao je Helpy, inovativni servis koji uz pristupačnu naknadu spaja odabrane i motivirane studente sa starijim osobama kojima je potrebno pomoć u kućanstvu ili jednostavno društvo. Bilo da je riječ o nabavci namirnica, odlasku u ljekarnu, pratnji liječniku ili pomoći oko mobitela. Helpy studenti su tu da uskoče. Svaki student prolazi kroz osobni razgovor i selekciju prije nego što postane dio tima. Cijena je fiksna, 14 eura po satu, odnosno 16 eura nedjeljom. Plaćanje je isključivo kartično i automatizirano unutar aplikacije. Sigurno i jednostavno. Helpy preuzima logistiku kako bi obitelji svoje zajedničko vrijeme mogle provesti u druženju i razgovoru. Sve informacije potražite na helpy.social ili nazovite 099 543 4247. A najveća je BTC trezorska kompanija, naravno Strategy, u ponedjeljak objavila da je realizirala najveću tjednu kupnju Bitcoina u posljednjih 16 mjeseci, akumulirajući više od 34.000 BTC-a u vrijednosti većoj od 2,5 milijarde dolara. Time je njihov ukupni portfelj narastao na preko 815.000 Bitcoina i time je Strategy prestigao najveći ETF BlackRockov IBIT. Istovremeno, monetarna politika ne ide u prilog rizičnoj imovini. Očekivanja su da federalne rezerve neće smanjivati kamatne stope u skorije vrijeme, što naravno ograničava prostor za snažniji rast. Dapače, prognoze govore da će Fed cijelu ovu godinu ostaviti stope stabilnima na trenutnom rasponu između 3,5 i 3,75% i to unatoč očekivanom imenovanju Kevina Warsha za novog predsjednika Feda sredinom godine. Warsh je naime kandidat Bijele kuće koja želi snažno rezanje kamata. No prema izvješću Bloomberga, Warsh se obvezao zaštititi neovisnost Feda ako naslijedi Jeroma Powella. Ali ta neovisnost može se tumačiti svakako, pa nam jedino preostaje čekati. Na regulatornoj strani situacija također ne donosi jasnoću. Napredovanje krovnog američkog kriptozakona Claritya, što paradoksalno znači jasnoća, prema senatskom glasanju, ponovno je odgođeno s obzirom da sukob između banaka i kriptoindustrije oko pitanja prinosa na stablecoine ostaje neriješen. Naime, senator Tom Tillis rekao je da ovog tjedna neće objaviti očekivani kompromisni tekst o prinosu stablecoina, samo dodatno komplicirajući višemjesečnu borbu između banaka i kriptotvrtki. Tillis tvrdi da je objema stranama potrebno dodatno vrijeme za postizanje kompromisa, te kaže da ne očekuje da će Senatski odbor za bankarstvo odobriti Clarity ovaj mjesec. I to je prilično problematično, jer mnogi, poput primjerice analitičara Galaxy Researcha, smatraju da ako odbor ne odobri zakon u travnju, šanse za usvajanje u ovoj godini padaju gotovo na nulu. A bez jasnog regulatornog okvira, novi institucionalni kapital i dalje će u industriju digitalne imovine ulaziti znatno opreznije i sporije, no kada bi Clarity bio izglasan. A povjerenju investitora ne pridonosi ni kaos u DeFi sektoru. Napad na Kelp DAO, vrijedan gotovo $300 milijuna, pokrenuo je lančanu reakciju koja je najviše pogodila Aave.
Strah od potencijalne zaraze uzrokovao je značajan odljev sredstava iz AVEA, pri čemu je njegova ukupna zaključena vrijednost, ili TVL, pala za oko 10 milijardi dolara na sadašnjih 16,4 milijarde. Veliki iznosi nenaplativog duga, pad ukupne zaključane vrijednosti i širenje straha od zaraze ponovno su otvorili pitanje koliko je DeFi infrastruktura zapravo krhka. Jedan kompromitirani kolateral bio je dovoljan da izazove domino efekt kroz više protokola. Inače, napadač koji stoji iza Kelp DAO incidenta počeo je premještati desetke tisuća etera na novo kreirane adrese u očigledno pokušaju pranja ukradenog novca. Novčanik koje je Arkham Intelligence označio kao povezan sa eksploitom premjestio je oko 75.700 etera vrijednog otprilike 175 milijuna dolara kroz 3 transakcije u utorak. Naravno, hakeri koji ciljaju DeFi aplikacije nisu nova pojava. Ali ono što je dodatno uplašilo investitore jest da se trend pogoršava. Prošla godina bila je najgora u povijesti hakiranja kripta s ukupnim gubicima većim od 3,4 milijarde dolara, a prema tvrtki za kriptosigurnost Chainalysis. Činjenica da su gubici ove godine već premašili 771 milijun dolara ne sluti na dobro. A kao da ovi hakeri nisu dovoljno. Ne nedostaje ni insajdera koji ruše reputaciju kriptosvemira. Tako je token Rave DAO-a doživio krah ovog vikenda, s obzirom da je blockchain detektiv Zach XBT pozvao burze da istraže trgovanje vezano uz taj rastući token i optužio Rave DAO za orkestriranje pump and dump šeme, navodeći kao razlog sumnje koncentrirane posjede tokena i sumnjive tokove, nakon što je Rave token skočio sa $4 na rekordnih gotovo $28 u roku od nekoliko dana. U trenu snimanja ovog videa Rave je na $1,60 s padom od 94% u odnosu na njegov spomenuti all-time high. Rave DAO je naravno porekao bilo kakvu ulogu u naglom rastu i padu tokena. A nije se Zach XBT zaustavio samo na ovom projektu. U ponedjeljak je izazvao Memecore da opravda procjenu i distribuciju ponude svog M tokena, tražeći od projekta da objasni na čemu počiva njegova tržišna kapitalizacija od 6 milijardi dolara i zašto insajderi drže više od 90% ponude. Odgovora za sada nema, no ono što treba reći je da se Memecore, za razliku od Rave DAO-a, nije slomio i za sada se drži zapravo odlično. Samo je danas skočio više od 20%, dok je tjedni rast veći od 50%, a market cap se sa spomenutih 6 vinuo na trenutnih 7,4 milijarde dolara. Što se pak izvedbe onih najvećih altova tiče, Ethereum je na $2.308 uz minoran dnevni rast. Kao vijest treba spomenuti da je najveći Ether trezorac Bitmain objavio da je prošli tjedan kupio coine u vrijednosti od $235 milijuna dolara, čime je njegov ukupni udio dosegao gotovo 5 milijuna etera. Radi se o najvećoj kupnji tvrtke od 12. mjeseca prošle godine. Bitmain sada drži više od 4,1% ukupne količine u optjecaju. XRP na $1,43. No pregršt dobrih vijesti daje naznake da bi Ripple Coin uskoro mogao prema gore, pa da nabrojimo neke. Primjerice su osnivač Solane, Anatolij Jakovenko, otkrio je da korisnici sada mogu kupovati i trgovati XRP-om putem aplikacije za razmjenu poruka WhatsApp. Potom su kriptomjenjačnice OKX i BitMEX nagovijestile moguće pokretanje XRP proizvoda na svojim platformama ili neki oblik suradnje. I institucionalna potražnja dodatno podupire rast. XRP ETF-ovi zabilježili su 4 dana priljeva u iznosu od gotovo 39 milijuna dolara. Taj pozitivni niz najduži je od ožujka i kumulativni priljevi sada prelaze 1,25 milijardi dolara. BNB je na $633 uz dnevni plus od 1%, a Solses 0,8% rasta trguje po $85. Top 10 ljestvicu zatvaraju TRX sa cijenom od 33 centa i Dogecoin na 9 centi. I bilo bi to sve za danas. Satovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše nijako kliknite subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!